Kazu Zelenika, 24.2.1956. 50. godina. Postali ste seoski matičar u Uzdolu godine 1988. Da. U ožujku i travnju 1992. ste bili mobilizirani u Hrvatsko vijeće obrane. Da. Za vrijeme rata ste ostali živjeti u svome selu i bili ste uzdolski matičar i časnik za logistiku kada ste vozili hranu vojnicima. Gospodine Zelenika, porazgovarajmo sada o danu 13. rujnu 1993. Recite nam, molim vas, gdje ste vi te noći boravili? Te noći sam boravio u prozoru kod žene i djece. A ustao sam negdje oko 6, možda i 5. Neko je dojavio da Uzdol gori i odmah smo krenuli tamo. Iz prozora se ne može vidjeti jer prozor je dole niže ispod kose, a kad se dođe gore jedno kilometar iz grada prozora, onda se tamo vidi Uzdol, vidi se dim i vatra, ono većina se dimi, dim. Gorile su stale kuće i to. Pa čulo se tamo, puca se, a poprilično je daleko pa i ponekad se granata čuje, a puške slabije. Mislim, od prozora tu gdje se vidi tek Uzdol. A pošao sam sa jednim Nikom Rajić i Slavkom Zelenikom, vozačom mojim koji je vozio Tomića. A došli smo negdje između možda 7, 7 i pol. Parkirali smo se jednom, možda 2-3 km od Uzdola na Krančkom polju. Prema tamo kod Kolakušića, između Kolakušića i Krančkog polja. Pješke smo nastali put Uzdolu. Jer vidjeli smo gori sve, na sve strane, svi zaseoci gore i to. Došli smo sa južne strane jer to je jedan brijeg. I onda smo došli do kuće Ante Stojanovića, zvanoga Brko. Bio je stariji čovjek, penzioner, bio je njemački, austrijski. Našli smo Antu ubijenog ispred njegove kuće. Nije bio u kući, bio je možda 20 metara od kuće, vamo prema Budimima. Ledina je bila livada, na livadi mrtva. I on je imao, čini mi se, obuću, cipele u panke, da i on imao debele čarape, tako mi se čini. Molim vas, preko kuće Ante Stojanovića napišite broj 1, molim vas. Ili unutar same kuće. On je ovako ovdje negdje bio. Vidim da ste slovo mix označili mjesto gdje ste našli tijelo. Na 30 od kuće. Mada je pokušao bježati dole prema Budinima, dole na Dešima. Vidite li tu kuću Ante Stojanovića? Molim vas, zaokružite i označite brojem 1. A sada insert od 41 minute 37 sekundi do 41 minute 47 sekundi, molim. Ante Stojanović, zvani Brko. Kuće? Križ.